Svima nama sada će se biranim riječima obratiti naš brat i prijatelj, višestruki guslarski šampion, nekadašnji predsjednik Saveza guslara, gospodin Miladin Pandurević. Dragi prijatelji, ljubitelji epske narodne pjesme, dobroveče i dobrodošli na svečanu akademiju povodom 30 godina od osnivanja Saveza guslara Republike Srpske. Vi ste, odnosno ova puna sala, najbolji dokaz da je Savez guslara opravdao svoje postojanje. Uvijek kada je Srbinu bilo teško, bježao je u pjesmu, a u ova stara vremena pjesma je uvijek bila uz gusle i oko guslara. I odatle stihovi Srbin negdje sakriveno gori, strašno čudo izmisli i stvori, nauči ga sila sa nebesa, javorovo drvo pa otesa. Stihovi velikog Radovana Bećirevića govore nam da su u tami vjekovnog robovanja Srbi bili okupljeni oko guslara, sakriveni negdje u šumama, u skloništima, zemunicama i rodovima. Tako su se hrabrili sa ciljem da postaknu što veći broj junaka za svoju slobodu. Tako su se dizali, padali, ponovo se dizali i žurili uvijek ka jednom jedinom i neizricivo dragom cilju, životu slobodnih ljudi. I zato je srpskom narodu gusle i epska narodna poezija isto toliko važna koliko i skupo stečena sloboda. I kako reče predsjednik, gusle i epska narodna poezija su najveća riznica mudrosti sadržana na jednom mjestu. U epskim narodnim pjesmama izrečene su najveće i najjače filozofske misli ikada izrečene. Gusle i epska pjesma nas uče kako se ljubi bližnji svoj, kako se ljubi svoja otačbina, kako treba slušati svoga starijega, kako treba prezrati otpadnika roda svoga, kako se drži do date riječi, kako se cijeni čak i neprijatelj svoj. I ne samo da su gusle i epska narodna pjesma u nama budili prkos i spremnost na žrtvovanje, istovremeno su nas učile i u nama budile emocije da naučimo kako bratske rane bole i da znamo da nam na tuđom tugom suza kane. Srbi su danas, nažalost, zabacili gusle. U zadnjih nekoliko decenija, smatrajući ih prevaziđenim kvazi muzikom, kvazi kulturom, zaostalim i tako dalje. I zbog toga se plašim da smo baš zbog toga što smo se odrekli po dobro tih epskih vrijednosti na raskršću puteva sa kojih ne znamo da nađemo pravi izlaz. Ne znamo baš ni ko smo, ni šta smo, osim vas ovdje, nas nekoliko večeras. Ne znamo kojim putem da krenemo, ne znamo sa kime da krenemo, a ne znamo ni gdje treba da stignemo. Srbin danas, nažalost, ne ljubi bližnjeg svog. Danas se ljubi glamur i gospodstvo, zlato i bogatstvo. Danas se ljubi borba za prvenstvo, za prestiž. I ako se ljubi bližnji svoj, vjerujte, ljubi se više s ciljem da mu se lakše zaloga iz usta otme. To je nešto što moramo priznati. Kako se ljubi svoja otačbina? Pa mnogi koji vole svoju otačbinu, oni je ne ljube, više je Boga mi sisaju nego je ljubi. Kako se drži do date riječi, također ćete se složiti da je laž sredstvo danas bez koga nije moguće živjeti. A kako treba prezrati otpadnika roda svoje, uz čast poštenim izuzetcima koji su neki ovdje, također će se složiti da su mnogi od tih danas naši narodni prvaci, htjeli bi to priznati ili ne. Da bi se suprotstavili tim zlatoljupcima i čovjekomrscima, ja ću govoriti nekoliko stihova iz jedne epske ljubavne pjesme koja možda nije prikladna, ali govori o prednosti ljubavi u odnosu na zlatoljublje. To su nekoliko stihova iz pjesme Smrt Omera i Merime, gdje majka govori sinu: o moj sine, Omer momče mlado,
Ti ne ljubi me rime djevojke, ljepšom će te oženiti majka, ljepšom curom atlagića zlatom. Još je zlata od roda bogata i tebe će potpomoći vlakom. Ali besjedi omer mom černado. Prođi me se, moja stara majko, nije blago ni srebro ni zlato, već je blago što je srcu drago. Da sam koji slučaj nastavnik ili univerzitetski profesor, svim svojim učenicima i studentima obavezno bi zadavao zadaću da naprave studiju na temu stihova nije blago ni srebro ni zlato, već je blago što je srcu drago. Dragi prijatelji, ljubitelji epske narodne pjesme, sasvim sam siguran da vi dobro znate šta je blago dok ste večeras ovdje s nama. Naše blago ste vi koji slušate epsku narodnu pjesmu i blago nama kad smo večeras sa vama. Podržite večeras ove epske vitezove koji čita svoj život provedoše hodajući, pronoseći slavu i čast, poštenje, junaštvo svojih časnih i poštenih predaka, pjevajući besplatno za ljubav rodu i ljubav Bogu svome. Hvala vam još jednom i sve vam zdravo i veselo bilo.